Iz katekizma Katoličke crkve broj 332. Sve tamo od stvaranja svijeta i tijekom cijele povijesti spasenja, anđeli najavljuju iz daleka ili iz bliza spasenje i služe ostvarenju božanskog nauma. Oni zatvaraju raj zemaljski, zaštićuju Lota, spašavaju Hagaru i njeno dijete, zaustavljaju Abrahamovu ruku. Zakon se priopćuje preko anđela. Oni vode Boži narod, najavljuju rođenja i pozive. Oni su uz proroke. To su samo neki primjeri. Konačno, anđeo Gabriel navješćuje rođenje preteče, a onda i samoga Isusa. Da su anđeli nevidljivi razumije se samo po sebi jer nemaju tijela. Ipak u Svetom pismu čitamo i da su neki ljudi vidjeli anđele. Kako je to moguće? Činjenica je da je čovjek dok živi na zemlji upućen na svoja sjetila i razum. Zato Bog dopušta da anđeli što ih šalje ljudima poprime ljudsko obličje, prividno tijelo. No anđeli ne mogu biti posvuda kao Bog. Iako ne mogu biti u isti čas na dva mjesta, kao duhovna se bića ipak mogu u tren oka premjestiti s jednoga mjesta na drugo. Anđeli nemaju nikakvih smetnja ni zapreka u prostoru. To će svojstvo nakon uskrsnuća imati i naše ljudsko tijelo. Anđeli posjeduju veliko znanje, ali ne znaju što čovjek misli niti kako će se slobodnom voljom odlučiti, jer to znanje ima samo Bog. Ne znaju unaprijed ono što će se u svijetu događati, niti znaju kada će biti sudnji dan. Ali znaju za buduće događaje iz Božje objave kao i čovjek. Može se pretpostaviti da anđeli čuvari zbog svoje službe imaju od Boga i neke spoznaje glede svojih štićenika. Sami po sebi anđeli ne mogu ništa učiniti što je protiv sila ili mimo sila prirode. Ako čine čudesa, čine ih po volji i moći Božjoj.